Pozdrav i dobrodošli u Art School. Unutar ove aktivnosti odradit ćete vježbe koje će vam pomoći poboljšati neke od vaših sposobnosti. Danas ćemo naučiti kako prakticirati svjesnost kroz glazbu. Ova vježba zove se glazba svijesti. Cilj ove aktivnosti je pomoći vam da naučite usmjeriti pažnju na sadašnji trenutak i slušati svoje tijelo i um dok uživate u nekoj od vama omiljenih pjesama. Svjesnost odražava iz trenutka u trenutak svijest o našim mislima, osjećajima i okolini. Cilj je vježbati punu prisutnost i pažnju kroz glazbu. Često se upustimo u naše misli i osjećaje ili postanemo anksiozni oko budućnosti. Važno je vratiti se u sadašnjost kako bismo dobili neku kontrolu nad svojim umom i kako se naše emocije ne bi stalno prelijevale. Dokazano je da glazba može uvelike utjecati na naše raspoloženje i pozitivno utjecati na našu svakodnevicu. Može privući našu pažnju i dati nam energiju. Kada slušamo glazbu koju uživamo, malo smo manje pod stresom. U ovoj vježbi uskladit ćemo te prednosti s poboljšanjem našeg fokusa i kontrole misli, ne dopuštajući našim umovima da odlutaju. Njegujući tu sposobnost, imat ćete jaku vještinu upravljanja osjećajima i mislima s kojima se teže nositi. To je vrlo korisno kako bi se smirili u stresnim ili tjeskobnim vremenima ili samo vježbati i jačati osjetila. Počnimo! U ovoj vježbi svaki od polaznika odabrat će pjesmu u kojoj zaista uživa. Pjesma će svirati samo 1 do 2 minute. Dok pjesma svira, umjesto da se fokusira na stihove, svaki polaznik treba slušati samo glazbu. Izuzetno je važno pokušati ostaviti sve svoje misli po strani, samo za ovu vježbu od 1 do 2 minute. Trebalo bi se u potpunosti fokusirati na glazbu. Pokušajte i mentalno odgovoriti na ova pitanja. Koje instrumente možete čuti? Je li ritam brz ili spor? Kakve emocije pjesma donosi? Gdje osjećate glazbu u tijelu? Jesu li vam se druge misli pojavile u glavi? Što ste učinili s tim mislima? Ako vam se nije svidjela glazba drugih ljudi, jeste li bili u stanju ne reagirati negativno? Svatko bi trebao podijeliti svoja iskustva s grupom. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnik prijavite se na web stranicu projekta Art School.